Čekajte, svi ide kolege. Zagreb je godinu dana nakon potresa koji nas je probudio u 6.24 ujutro neuporabljiv. Prema zakonu o obnovi koji smo dobili prije 6 mjeseci, niti je obnovljena, niti započela obnova niti jedne više stambene zgrade, niti obiteljske kuće. Upravo zbog toga udruga SOS Zagreb okupila se jutros ovdje na ovom simboličnom mjestu zgrade koja već godinu dana prijeti prolaznicima, ali i građanima Zagreba, naravno i onima koji su morali iz nje iseliti, i zapravo stoji ovako netaknuta. Nama je to jednostavno nedopustivo i zbog toga smo zapalili svijeću za sve žrtve zakona o obnovi.